proprio bene. Chi se ne è volato? Questo è capito. Ja kam malo nam reci o tome na koji način se pobjedio, što se treba napraviti. Dakle, natjecanje se sastoji od 6 modula. Najprije je bilo potrebno nasticirati sve na papir, izmjeriti. Potom smo sve računali, dakle za zadano opterećenje, djelovanje težine same grede i vjetra. Potom je bilo potrebno dimenzionirati za zadanu statičku šemu i nacrtati cijelu autokedu. Znači tu smo crtali što sam sve računao za optimizirane presjeke i na kraju izračunati potrebnu količinu materijala i to prezentirati povjerenstvu. Jesu li dosta znanja iz škole ili si se dodatno priprema? Pa znanje iz škole mi je puno pomoglo i uvelo to sve, ali dodatna priprema je bila prijeko potrebna. Puno sam se pripremao 10. mjeseca prošle godine, dakle listopada. Tu bih htio zahvaliti profesoru Pejiću na izdvojenom vremenu i lekcijama koje me dodatno naučio. Šta ćeš dalje? Hoćeš ići u građevinu? Da, dakle, kao što je rekao gradonačelnik, imam izravan upis na građevinski fakultet u Zagrebu. Dakle, imam na svaki građevinski fakultet izravan upis, ali ja ću izabrati Zagreb. I smatram da je to jako jak fakultet i gledao sam sada nedavno, ako se ne varam, to je četvrti najželjeniji fakultet prema broju propisa. I to što se napravi, koja je garancija da se neće srušiti? Neće. Dakle, računamo za najveće moguće opterećenje koje može doći na tu konstrukciju i pa će ostati sve statično, jer je to grana kojom se bavimo statika. Još pitanje? Dobro. Bravo.